Pozdrav svima. Ono što mi je uvijek drago, to su kreativne metode. Njih volim koristiti u svakodnevnom radu na nekakvim zanimljivim stvarima, a ovdje dajem primjere kako se može primijeniti u prometnoj kulturi i sigurnosti za rješavanje zadataka iz određenih kolegija. Današnja metoda mi je posebno draga, trebalo mi je dugo vremena dok ju shvatim kako se rješava. Tipska je, pa ju neću moći u potpunosti prikazati, ali kako to sve djeluje, ali mislim da će biti prilično jasno. Radi se o tome da postoje različite vrste šešira po bojama, svaka boja ima i određenu vrstu pristupa određenoj temi. Šeširi se mogu kombinirati, pa recimo ako se hoće naći neka početna ideja, mogu se kombinirati plavi, bijeli, zeleni. S obzirom sam ja ovdje dao da bi mogla biti tema kako ozbiljnije teme iz prometne kulture prikazati na jednostavan i zanimljiv način ljudima da ih što lakše prihvate. Odabrao sam ovu drugu, da se prođe plavi, bijeli, zeleni, žuti, crni i crveni šešir. Ovo su ostale moguće kombinacije. Što određeni šeširi znači? Plavi šešir govori o tome da se pokušava govoriti o kontrolama, razumijevanju, upravljanju određenom aktivnošću. Znači da se postavljaju pravila, dnevni redovi, donose odluke i slično. Bijeli šešir je kad se govori isključivo o činjenicama, znači o toj određenoj temi od činjenica znamo pa se navodi tu. Pri tome da se ne smije negirati nekoga, svatko ko ima neku svoju ideju, jednostavno je treba zabilježiti, možda jedino ne pripada u određeni šešir, ali to sa praksom dolazi. Kad dođe na red zeleni šešir ili područje da se bavi temama vezanima uz zeleni šešir, to je teme vezano uz kreativno, neograničenih različitih putova, znači za razliku od bijelog gdje se govori samo činjenice, ovdje se pokušavaju sve moguće kreativne ideje koje su i neprovedive, ali sve što kreativno padne na pamet se govori i cijeli tim onda govori na taj način. Žuti šešir predstavlja pozitivno razmišljanje, onako zašto bi ta ideja mogla zaživjeti bez nekakvih straha ograničenja da nešto neće uspjeti. Znači idemo sa pristupom da je misija moguća i da je ostvariva, za razliku od crnog šešira gdje se prilazi sa pesimizmom i strahovima, gdje se razmišlja zašto neće uspjeti i treba sve moguće rizike prepoznati i prepreke koje bi mogli zaustaviti da ta naša ideja ne zaživi. I na kraju dolazi crveni šešir gdje se iznose emocije i stavovi tipa volim 9, mrzim nešto, ne sviđa mi se ovo, znači izlaziti ne sa mozgom nego onako sa srcem o toj određenoj tematici. Kad se to sve pregleda, kad se upiše, onda se donosi zaključak i predlaže se rješenje za navedeni stvaranje ideje ili rješavanje problema. Kako se na to ukratko, znači plavi je za ovu našu tematiku vezano za traženje zanimljivih ideja za prometne probleme. Plavi je taj kako se postavi pravila, u principu onaj koji ima najviše iskustva kaže ok, ja ću biti voditelj ove naše sad aktivnosti. Vježba traje od 10 do 15 minuta i potreban je grupni rad sa uvažavanjem. Znači nema prepucavanja ja vučem svoje ili svoje. Evo kažem, sljedeće znači bijeli, što može biti u bijelome, znači činjenice, brojke. Cilj je da broj smrtno stradalih se svede na 0 do 2030. godine. Činjenice su i da su tehnička rješenja dovedena skoro do savršenstva i rade jako zanemariv broj pogrešaka, dok su ljudi ti koji u svojim ponašanju u prometu znaju raditi određene prekršaje. Sada ima i drugih sudionika u ovome, oni bi svoje nekakve činjenice iznosili i to bi se sve upisivalo unutra. Sljedeći je zeleni, znači
recimo kreativno mogu biti različiti likovi na prometnoj signalizacija, zebre mogu biti u boji ili različito iscrtane, onda video rješenja uz pješačke prijelaze i slično. Žuti je pozitivno razmišljati da su ljudi spremni razvijati prometne kulture, samo da mi se je potrebno podići svjesnost da to nisu samo brojke i da ne treba juriti, nego da treba biti svjestan za vrijeme sudjelovanja u prometu, i da, iako zabrana za sad najviše pale, ipak vole taj pozitivan pristup svijesti. Ono što su strahovi je da u stvari za svaku promjenu ponašanja i stvaranje nekih dobrih navika potrebno su mjeseci svakodnevnog rada, a ako se ne može na dnevnoj bazi raditi, onda je to rad i na godišnjoj, pa čak i kroz cijeli vrtić, osnovnu školu i srednju školu, kako bi se postiglo pomaci u poboljšanju prometne kulture. Crveni sam stavio, svaku prometu je ljudsko biće, treba paziti na njegovo zdravlje i život, ne samo na sebe. Vjerojatno bi tu bilo još nekakvih. Zaključak sam stavio, znači tražiti osjećaj i zabavne rješenja za dugoročni preventivni rad u prometnoj kulturi.